Poštovane obitelji poginulih i nestalih hrvatskih branitelja, pripadnici 4. gardijske brigade, cijenjeni gosti, dobro nam došli na svečano obilježavanje 31. obljetnice 4. gardijske brigade. Današnju svečanost započinjemo polaganjem vijenaca poginulim pripadnicima 4. gardijske brigade. Vijenac polažu udruge roditelja poginulih i nestalih hrvatskih branitelja, udruga udovica i djece poginulih i nestalih hrvatskih branitelja s udrugom veterana 4. gardijske brigade.
mjestu. Odmor. Vijenac polaže predsjednik Republike Hrvatske i vrhovni zapovjednik Oružanih snaga Republike Hrvatske Zoran Milanović s izaslanstva. Polaganje vijenca, svečanim korakom, stup, boj! Počasni, pozdrav! Vijenac polaže izaslanik predsjednika Vlade Republike Hrvatske i posebni savjetnik predsjednika Vlade Republike Hrvatske, gospodin Damir Krstičević s izaslanstva. Za polaganje vijenaca svečanim korakom stupaj! Thank you.
vijenac polaže izaslanik župana Splitsko-dalmatinske županije i pročelnik za hrvatske branitelje gospodin Damir Gabrić s izaslanstvom.